i veliki pozdrav ljudi, dobrošli u naš novi video, znači ovdje se nalazi jednosudinski traktor 59, znači od 14 konjskih snaga. Ovdje se nalazi jednocilindrični motor, sad direktni uzgajali, evo, znači to je dizel, ventili, ovdje je filter usiske grane, ovdje je auspuh, izduv, znači motor, engine, filter, gorivo, rezervoar gorivo, znači uverale ili upravljač, dva točka, znači točku ih možete se menjati, te kupu se još razpravljati na njega i sad ćemo ga upaliti, znači možete paliti na kanap, na alnose, na ima sto načina, upalite ako mi ga palimo na kanapče. Evo ljudi, kao što ste vidjeli, znači malo smo ga provozili i evo ga vidite kao što ste vidjeli, znači pali iz prve, posle pola godine, vidite li, nekim radnih videa ćemo vidjeti ulju u njemu i posle do sljedećeg videa.